pozdravljam. Dobro večer. Evo, prisutujete jednom treningu prve ekipe rukometnog tima Kontra S iz Novog Travnika. Vidite da je na treningu popriličan broj igrača. Atmosfera je, kao što možemo i vidjeti, jako dobro, no evo jedno pitanje, na čiju je inicijativu nakon 6 dugih godina osnovan rukometni klub Kontra S iz Novog Travnika? Pa najviše je tražila omladina našeg grada da se počne aktivirati taj rukomet i onda mi malo stariji članovi tog kluba smo to potekli na čelu sa Željom Radošom i tako je taj klub osnovan i pošao je sa radom. Evo vidi se već rezultati, nalazimo se već na prvom mjestu prve lige Herceg Bosne i nadamo, naš je cilj da ostvarimo 4. mjesto u toj lizi. Osim evo ove momčadi rukometnog kluba Kontra S, tu je još jedan mali pogon koji isto tako večeras ima trening, ali u maloj dvorani, ili tako? Pa da, večeras u dvorani u osnovne škole ima jedan popriličan broj djece, oko 50 do 70 djece koji hoće da treniraju rukomet. Ova dvorana ne može primiti, pa tako smo i prebacili u osnovnu školu. To je naša budućnost, djeca su zavolila taj rukomet i ja se nadam za 2-3 godine da ću imati strahovito fine rezultate sa tom djecom. Vi i gospodin Jadranko Staničić, dvojica ste trenera ovog rukometnog kluba. Vidjeli smo malo čas pred sam trening, kondicija momčadi jako je dobra. Što se očekuje u nekim narednim skorašnjim susretima sa ostalim parovima? Pa da vam kažem, mi smo već odigrali 6 kola ove lige, ostaje nam još 5 kola da odigramo, imamo 2 jake, teške utakmice sa izviđačima iz Lučkog voda u našoj dvorani zadnje kolo i nadam se da ćemo sve te utakmice pobijediti, idemo da pobjedimo sve utakmice, zato se i borimo. I još samo na kraju, koliko nam je poznato, sljedeći susret je u Čapljinu u nedjelju. Da, u subotu odnosno igramo sa Borcom u Čapljini, mi idemo na pobjedu kao i uvijek. Hvala vam lijepa i puno uspjeha. Hvala vama. Korak po korak, ali sigurnim stazama, rukometaši iz Novog Travnika i dalje se čvrsto drže na prvom mjestu prve rukometne lige Herceg Bosne, a mi saznajemo kako stasaju juniori, oni koji će zasigurno jednoga dana biti preslik sadašnje momčadi koja se nalazi na prvom mjestu prve rukometne lige Herceg Bosne. Kakav je odaziv mlađeg dijela ovog rukometnog kluba, doznajemo od trenera juniorskog dijela Ivice Đulabića. O rukometu, a večeras se nalazimo u zelenoj sali osnovne škole u Novom Travniku i razgovaramo sa trenerom rukometnog dijela rukometnog kluba Kontra S, Ivicom Đulabić. Prema ovome što večeras vidimo, može se reći da je zainteresiranost ovih ovdje momaka velika za ovim športom, ili tako? Ja sam zadovoljan sa odzivom. Evo vidite, ova moja lijeva strana, tu su sve pretežno ovi momci koji rade već 4-5 mjeseci, a ova desna strana to su dečkići koji rade neki mjesec, 2 možda. Što se tiče rada, odziv je jako velik. Svaki trening imamo prisutni preko 20 do 25 do možda nekad i do 30 dječaka. To je pretežno godište 85, 6, 7 do 81 godišta. Vi kao trener juniorskog dijela rukometnog kluba Kontra S, možete li nam reći kakav je tempo igre i da li ima još možda onih dečkića koji bi željeli postati dijelom ovog rukometnog kluba? Pa svaki dan, sad sam malo prije rekao, svaki dan imamo sve bolji i bolji odziv. Što se tiče ovih stari, tako da i nazovem stari, oni rade već 4-5 mjeseci u odnosu na Vitez, Bilu i recimo Kiseljak koji rade već 2-3 godine, mi smo jako zadovoljni, a evo baš smo u nedjelju uspjeli pobijediti Kiseljaka koji radi već 2-3 godine, znači da smo zadovoljni s ovim radom. Da li možda u nekom vremenu koje je pred nama očekujemo neki susret sa nekim protivnicima u skoro vrijeme? Pa igrali smo u nedjelju sa Kiseljakom, a prije 15 dana smo igrali 2 utakmice sa Bilom, sa njihovim juniorima i sa juniorima Livna. Izgubili smo od juniora Livna 5 razlike, a od Bile smo izgubili 2 razlike. Znači sve u svemu kad se pogleda koliko ovi dečkići rade naši, ja sam jako zadovoljan
jer ipak to su ekipe koje rade po 2-3 godine, dok ovi moji dečkići rade 4-5 mjeseci. I Ja mislim da bi bilo interesantno napomenuti to koliko u tjednu se održavaju treninzi ovog rukometnog kluba. A što se tiče treninga, treninzi se održavaju 3 put tjedno. Imamo 2 treniranja radnim danom, to su ovi navečer u 8 sati, utorak i četvrtak, i imamo subotom u 11 sati prije podne. Vama hvala lijepa, naravno puno sreće u doglednom vremenu i sve najbolje. Hvala. Kakav je večerašnji trening za tebe i da li se i dalje misliš baviti ovim športom? Veoma je dobar i želim se baviti još dugo. Da li se trener ophodi dobro prema vama? Da li je malo strog? Ma nije. Ne bi trebao biti, jeli? Dobro, hvala ti. Dobro, Bog. Evo vidimo, rade se vježbe, da li je naporno? Nije. Što možemo reći za ovaj šport, da li se i dalje mislimo baviti njime? Svakako. Što se tiče nekih drugih vremena, da li ćemo postati neki najbolji rukometaš? Ako Bog da. Svaki put planski odigrana igra naših momčadi rezultat je često osvojenih bodova u borbi sa protivnikom. Što kaže kapitan i kako ova momčad vidi sebe protiv drugih protivnika, doznali smo od Zvonimira Androševića. Dosta smo nastavili, idemo dalje i pobjeđujemo sve. Da kažemo neki osvrt na protekle susrete koje smo imali sa konkurencijama. Napravili smo samo jedan kiks protiv Zrinskog u Mostaru. Mislim, planirano je bilo da se osvoji toliko i toliko bodova, mislim, mogli išlo na pobjedu, ali viša sila i izgubili smo. I naravno nadamo se i dalje da ćemo ostati na prvom mjestu prve rukometne lige Herceg Bosne, ili tako? Zato smo i počeli ovoj ligi da se takmičimo da budemo prvi i ostajemo tu sigurno. Hvala lijepa. Molim. Nakon svih dosadašnjih uspjeha koje su postigli rukometaši rukometnog kluba Kontrais iz Novog Travnika, očekivati je da će cijela općina poduprijeti naše sportiste i na taj način vjerojatno pridonijeti još boljem razvoju športa na području Novotravničke općine.